evo na početku jedne godine u kojoj Hrvatska, moram reći, postaje centar svijeta što se tiče hrvanja. Dakle, naš turnir Grand Prix je ove godine i ranking serija. 4 svega su takva turnira u svijetu. Mi smo prvi u povijesti, najposjećeniji do sada, najbrojniji, a kvalitetno izuzetno jak, jer imamo evo, 20 da pače, osvajača olimpijskih medalja koji će biti prisutni idući tjedan u Zagrebu, kod nas na našim strunjačama u Domu sportova. Što se tiče konkurencije, već ste čuli, stvarno je ogromna. Preko 43 zemalja u ženskom natjecanju, oko 160 natjecateljica. Naravno da bi izdvojili Japan kao jednu velesilu sa zadnjih olimpijskih igara. Od 6 kategorija imaju 4 olimpijska zlata. Tu dolazi i Amerikanka, olimpijska pobjednica u 57 kg. I stvarno, kogod dođe, imat će šta zavidjeti. Početak nadovezala na trenera da nijedna od cura još nije seniorka, ali mislim da se nemamo čega bojati, jer smo odlično radile na zadnja dva ciklusa priprema koje smo imale. Prvog smo dobile novu trenersku garnituru koja odlično funkcionira i mislim da je se jako dobro nadopunjuje trener Nenad i trenerica Darija koja je Ukrajinka. Ona nas postroji sve na treningu, čak i trenera. Van treninga nam je prijateljica, dok je trener malo više balansira na treningu, a van treninga je odličan pedagog. Drago mi je da mogu najaviti još jedan Zagreb Open u nizu, koja je ove godine ranking serija, to jest jedan od 4 ranking serije s turnira. Što se tiče kvalitete turnira, čuli ste preko 550 natjecatelja u sva 3 stila, tako da konkurencija će biti iznimno jaka. U grčko-rimskom stilu će biti oko 250 natjecatelja, što je jako velika brojka. Evo, trener je rekao, u mojoj kategoriji do 87 kg je prijavljeno 40 boraca, što je u stvari više nego što je bilo na prošlogodišnjem svjetskom prvenstvu. Tako da sigurno da će biti zanimljivih borbi, tako da i tim putem pozivam sve ljubitelje hrvanja i one koji možda nikad nisu pratili hrvanje da dođu i pogledaju hrvanje na svjetskoj razini. Ja bih rekao opet sve kompetitivno.